Evo, naš tigar je dobil svoju plaću, jednu vrhnje, a mi imamo sad tu na tajno polje kamilice. Da posnimamo gdje ima toliko kamilica, a kamilica, kako sam već pričal, je isto jedan fluid koji se koristi isto u laterni magiki i u nekim magijskim ritualima, tako da ne samo za kao lijek dobra, nego dobra i za spajanje sa drugim svjetovima. Evo kako pravi crpirnjak, moram imati isto svojega mačka, a ovaj put ne bo črni, nego bude pravi arjevac plavi. Hodi Mica. Tamo ti zrasti, s vrhnjem. Ljudi, to kaj je za mačka, vrhnje i mlijeko, to je za nas domaća piva tu u golfu, u Donjem Vidovca. Prozit. Ima različite, znači boje, ovo je tamnija verzija, ovo tu je svjetla verzija, orhideje. Znači tu smo na mjestu gdje je sve puno dravskih orhideja, međimorskih. I gleda ko mali čovjeke, koji imaju dvije ruke i dvije noge i kapu. Znači tu imamo gotovo tri vrste, različite vrste orhideja. Ovo je tu posebna. Sve ovo čiste i disne putove. Ljudi, nemamo 5G mrežu da vam u mozgu začaramo ovaj miris tu kamili, polja kamilice. A tu iza mene isto je bazga za čaj, raste sve, puno je tu cvatova. A jedno bagrem još nije procval, on je isto odličan, tako da iskoristite vrijeme sad dok bude malo sušno i čim više se naberete čajeva za zimu. Vidimo ti koji je zmiju. Zmije krvi ima. Vidite sami, danas je kiša padla ujutro, da su cvjetovi gotovo, tako da je sad isto još predano da se bere. Kamilica treba čekati barem jedan dan da lijepo to posuši, inače da ne propadne. I to je predragocjeno da bi se dalo uništiti. I onda kad smo rekli isto, jedan put snimali, vidite ovo tu pjena. Ta pjena je jestiva i unutra su cvrčke. Ja. To su jestivi cvrčke, ovi zeleni. To je dobra survival hrana. Fino. Znači ako vidite tako pjena, ta pjena je zaštita tim cvrčkima koje su jestive. Za razliku od one kukce kad smo pokazali kad su bile otrovne. To može biti na vrbe, ovako polju, na tom biljom.